kako da ovo počnem. Ja u Zadru... Stvarno kako da počnem? Kako si završio u Zadru? Što je najbolje u Zadru, a da nema u ostalih 5 gradova? U Zadru? Nisam novoga. I kako ti je u Zadru? Fantastično. Možeš reći riba, ribi grize rep. Riba, ribi, grizi rep. Uvek cura mi je pitala. Ima to, samo reci nešto da čujem. Dobar dan. Test. 1, 2, 3. Nije, ja sam glup, ja treba prvo upaliti i onda testirati. Možeš sad reći, 2-3 riječi samo, 1, 2. Prva domaća utakmica bila Liga da radim teško na časom. Zapamtio sam. Brže malo. Brže? Petan Boši pratite nas u sljedeću sezonu. U sljedećoj sezoni? Pa u sljedeće godine. Sretno sljedećoj godine. To. Uopće ga niste zbudili. I osmijeha malo. Eno, ne trebaš kaj. Pošlo. A što ste vodili? A prevrnija sam se. Onda daj ti. On je čestito s djecom. On je čak i pjeva. In Hungarian first. Oh, wait. Udarim javno dole. Inače bi trebalo ići da te šakom u glavu, te ne mogu da shvatiti, pa bi te vjerojatno dole opet udarili. Može. Znači, zavio si Zadranke u crno i Šibeća. Pa da, možda sam i spasio, a možda ne znam crno gori. Kako te prije izlazi iz kaša? Trener, igrači u timu ili suci? Suci. A žena? Ma nije. Kako smije reći? Kakav si s borilačkim vještinama? Sa borilačkim vještinama nikakav. Samo ti A kako ćeš ti? Kako te vidiš, znaš kako te vidiš. Dobro, prosto. Jingle bells ili zvončić? Jel ti lakše na hrvatskom ili na engleskom? Ne znam, na hrvatskom. Ništa, ištekaj ti to pa ću ja povući. Skinut majicu sve. Ćemo ti staviti malo gore vremenski uvjeti. Ali nisam ti kišni tim. Odlazi ćemo to mi kuće. Može.